Hvala Isuse i Marija. U ime organizatora Božično-Augustavskog sila u Ruskom polju Branka Šapine i svoje osobno pozdravljam sve nazočne vas, kao i vas koji vas pratite putem interneta na Roškoj stranici. Želim vam ugodan provod u zvuke Gusala, Dipala i Gange. Ovo silo posvećeno je pokojnom Zvonku Bušiću, koji je jedan od svojih posljednjih dana proveo baš ovdje u Roškom polju sa svojim prijateljima. Prigoda je da večeras poslušamo dio pjesme o njemu u izvedbi guslara Željka Keže i tekstopisa Franje Mikulića Jukića. Pjesma Zvonko Bušić Tajik snimljena je ovih dana na dva CD-a u trajanju od oko 120 minuta i obuhvata cijeli Zvonkov život u 1200 redaka teksta u desetercu. Tekst je napisao poznati tekstopisac Frano Mikulić Jukić koji je večeras ovdje s nama. CD sa pjesmom nalazi se večeras ovdje u prodaji po cijeni 15 konvertibilnih maraka. A sada da poslušamo jedan dio pjesme, pozdravimo guslara Željka Kežu.